Svjetski dan turizma proslavlja se svake godine 27. rujna, na dan kada je 1970. godine prihvaćen statut Svjetske turističke organizacije, a ovogodišnji domaćin središnje proslave je Kina. Turističke zemlje diljem svijeta obilježavaju Svjetski dan turizma s ciljem promicanja svijesti o društvenoj, kulturnoj, ekonomskoj i političkoj važnosti turizma i putovanja. Svake godine se za obilježavanje ovog dana bira posebna tema. Ove godine je proglašena Međunarodnom godinom bioraznolikosti, što pruža jedinstvenu priliku ukazivanja na važnost održivog razvoja turizma u očuvanju života na zemlji. Nalazimo se na mjestu gdje se rodio opatijski turizam, otkuda je sve krenulo, i vjerujem da smo ovogodišnjim turističkim rezultatima, koji su u ovih proteklih 9 mjeseci bili pozitivni, opravdali stvarno ime i koljevke hrvatskog turizma i prve dame hrvatskog turizma. A prva dama našeg turizma proslavila je dan najvažnije privredne grane našeg kraja ispred vile Anđoline prigodnim programom. Vila Anđolina nije slučajno odabrana za prigodnu manifestaciju. Ne samo što je ovdje bačena prva klica našeg turizma, već je i sam park hortikulturalni spomenik. Društvo Naša djeca upriličilo je izložbu dječjih radova na temu bioraznolikosti, a ugostiteljska škola pokazala je domaćim i stranim posjetiteljima svoje majstorstvo. Kostimirani statisti bili su okvir ovoj lijepoj slici.